varia till läget som har hittats. Du postat push. Push, det är attacko. Igram och snäll bob två läget. Vi minns mig en stari push i Filippe. I mamma kamp super cool. I demo samo radimo svašta vivo. Läget. Da vidimo kako je biti push. Idemo läget odmah na gameplay. A mi prije što krenemo idemo svi lajkat video za 3, 2, 1. Like. Kombo, palta si like i zaprate me. Ok, me. Pusti me da spavam još malo. Hajde, Bob, tiš se, veki, veki, probudi se. Ok, pricit da ga probudiš. Ti se džubre jedno. Ok, evo. Uj, onda se presluć, ima super cool pijamu. Vidite kako sam dobar. Gdje ćeš, hej, stani. O, idem na hran ptice. Pa ja sam super cool. Kako se zove onaj? Ovdje pricit da se okriviš. Ja sam, nekako je fin, dao je hranu za ptice. Što je dobar ovaj džubis. Jo, oko, ili ovo žena na televiziji? Neki, na... Oh my god, Hulk! Hulk, puš! Stani! O, vidi ovo, sakrijem se kako se u kući svoj... Wow! Rat puževa! Vidiš, Jedi puš! Jedi puš! The Hulk puš! Ja, piću, ja sam Hulk, samo sad nisam trenirao, pa ću... Možda dugme neko. A, pričemo i moštić napravimo. A vidi ovdje mrava što trenira, o, i ovaj trči puž. Matrac, hoće da smrša, malo da bude fit. I strašilo, vidi imam rukavce ovdje, idemo. A, možemo ovo otvoriti. Legends, idemo svi lajkat puž. Legends, idemo svi lajkat video za puž ceru. Vidite, ide puž cera. Palca svi lajki, zaprate na Instagram. Cerk sa 2x i cerk na TikToku. Jer i tamo izbacujem video, palca se skrede, podijed lijep. I'm out. Nisu do kapsu. Čekaj, što je ovo? Ej. Ok, možemo bilo uvijek stati. A, idemo. Neću. Aha, moramo otvoriti ovo. E, vidi, skupljam veš. Puš, puš, cera, skupljam veš. I teta cera, vidi, teta cera, je teta cera. A, pado. Ok, dobar sam, moram se sad okrenuti. Ide, ide, aha, pale ovo sad. Ide, uši sad, cera, puš. O, super, cera, puš, održava, super, puš. Gdje ti je žena puš? A, gdje je žena puš? Opalite like da nađemo žena puš. Oh, sad idem. Pod smeće malo. Uj, da pokud imamo svjezicu. A, kako ćemo odići? Ok, sam pritnemo ići. Odo, bat smeće. Uj, sjera, ide bat smeće. Uj, vidi ovo, stani, izađu. Ok, idem se. Ok, moram naći još jedan zvjezic. Evo zvjezica. Vidi ovo, puža. A, lijepio sam, I'm sorry, baby, puž. Half-Life. Ima poster. Yes, legends, dobili smo 3 zvjezice. Idemo dalje. Pušcera je napravio avion, ide baciti, uiii, jeee, leti aviončić, uiii, o ne, pogodio sam pticu, aaa, bježi puš, oh my god, no, ne, ukrala me ptica, ode pušcera, izvini ptico, nisam te namjerno pogodio ptico, o, misla da sam jaje, pa nisam ja jaje ptico, ne, un jaje, da se otvori ovo, idemo. Krenica, krenica, moraj se okrenuti. Okej, krenica, to je to. Evo se odmah, još jedna zvijesta ovdje, misliš, meni sakriti, jel nešto? Ima i ovdje zvijesta. Evo se tu okrenu. Otvori most. I'm out of love! Idem. Pušti, jedna puže. Idemo, prešlo, izaš smo. Možemo. Ovo znači da možemo... Čekaj. Okej, da imamo, da li ćemo dobiti nešto? Da ćemo dobiti. Opalite like da dobijemo neki super cool kostim. Šta smo dobili? Wow! Rocker cera! Ui, vidi nas, sad smo rocker cera! Tako je cool! Ide rocker cera, čekaj, čekaj. Oaa, alligator! Promijeni se! Ok, dobro sam gore. Čekaj, možemo lovo gore? Ok, sad sam to završio, će ima još jedna zvijezda. Našao sam nešto. Aha, imamo još nešto da nalazimo. Kako ću dalje? Aha, sad sam spustio ovo. Da li ima još... Ima li još neke zvijesta da ja ne vidim? Mora biti još neke zvijesta sakrivena legenda da ja je ne vidim. Našao sam samo dvije zvijesta. Negdje je bila sakrivena 100%. Rocket cijena nije mogu naći. Oh my god, Amire! Ovo mi je Amir! Amire, šta se desilo? Čekaj, prvo da nađemo neke stvari, mora negdje... Aha, vidi gdje je bila, kako može biti iz ovoga?
može biti svugdje, znači, zvjezdica. Čekaj, može ovdje biti. Aha, evo zvjezdica još jedin. A, mogu se kamiflirat, legendice. Našao sam. Opalite like svi, zaprate me ako želite, nastavim ovu igricu. Možemo tići ovo. A, ne! Je, dobro je, dobro je, moramo otvoriti samo... Hajde, mrav! Hvala ti! Hvala ti, mrav! Hajde, stani ovdje! Možemo i mrava sad podzati. Mrav nam je pomogao, legendice. Mi smo njemu pomogli. A mrav je nama pomogao da izađemo. Hvala, mrav! Vidimo se, Amire, mrav! Ok, legendice, opalite like za mamra, mrava! Vidimo! Da vidimo, legendice, ćemo dobiti još jedno! A imamo i ova srca, nešto smo srca dobili. Što je, imamo 6 srca sad. Aha, ok. Idemo! Rocker push! Wow, šta je ono vjeverca? Oh my god, kako je ono ruda vjeverca, čekaj. Ima ovdje vjezjeca, iš, iš, leptir. Poče, evo ga još jedna. Kamplirala se, misliš da ne mogla. Hajde, tvor mi ovo, i opet mi tvor puž. Čekaj, može mi opet, mogu vjeverca. A, okej, okay. Hehe. Kako sam zeznuo, kako se zove onaj. Opet mogu plicit ovdje, ide mrav tu. Čekaj, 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 stani, stani, stani. Mora biti negdje kamplirana još ova kako zvjezdica jedna. Vid puž oblak izgleda. Evo zvjezdice, hehe, misliš mene prevar. Zvjezdice, našao sam sve legendice. Idemo dalje. Okej, okay, idemo sljedeće, idemo. Palite like za puš cijel da pređemo. Oh my god, šta je ovo? Neki su bagave žabe. Bagave žaba, šta hoćeš? O, hoće da napravi odene hamburgere, legendice. Eno viš sakrio se ovdje zvjezdica, mislim da te nije tražit. Oni, ako mi uhvati napravit će od mene hamburger. Ja ne želim da budem puš hamburger, puš burger. Neću biti puš burger sigurno. Da, možemo ga, ok, možemo, idemo pravo. Ajde, idemo tu, moramo na zvjezdice, gdje su zvjezdice? Traži cijera, traži zvjezdice. Gdje su zvjezdice, evo jedne zvjezdice. Aha, jabuka, ušao sam, našao sam. Idemo, nek se sakri ovo. Iš, iš tamo, ima ovdje. Aha, možda moram, aha, to je to, to je to. Stani, stani, puš cijera, stani. Isto dupe, a ja. Ok, sad se okreni, idemo dole. Ali moram, ima još nešto, čekaj. Šta je ovo ako potopim, ima li što nema? E, zvijezdica, vidiš, našao sam je. Idemo, puš cijera, idemo. Zatvori, digni ovo. Ok, I'm out, sad sam našao. To je ono još bunji tamo, legendice, ne znam šta je ono. A, slažimo, daj gledajte, vidite. Otkrijem vam sliku neku. Ok, ništa lakše. Išu ovdje, oma, ovog leptira naći. Ništa... Brzo mi to. O, kao, ja, kako sad ovo? Jer smijem preko alkoatora ići uopšte, ne znam. Gdje moram naći, kako se zove, gdje su stakle ove? Ja ne vidim legendice, vidite li vi? Gdje su nas zvijezdice? Ok, idemo dalje. Oh my god, kakva je ovo kraljica? Nisam ovo ja, ja pucam. Ne, ja sam dole. Ok, Archer push, može. Ok, našao sam jednu na kroni. Kakva je ovo runa? Moram pravo prema nju ići možda. Da mi pare, da mi pare. Kakve pare, bona, nema para. Ok, idem nazad. Idemo nazad. Da me spusti dole. Pusti me dole, idem po pare. Čekaj, moram, možda, možda moram ovo pristiti. Ne znam kako da pare. Ok, sad će on nju pogoditi. No, on će nju pogoditi, hehe. A, bježi, bježi. Wow, Rocker, sad će. Ok, bježi. Hvala ti, puž. Viš, on me pomogao, sad će ja, kako se zove. Nemoj mene putat, please. Nisam ti ja ništa uradio, kako se zove. Ja idem samo odavde, I'm out. E, ali moramo naći prije toga dvije, dvije, ok, kako se zove. Ida mi ovdje negdje. Čekaj, puž, gdje si ostavio? Ovdje ima ispod nešto. Nema. Ja ne vidim ovdje nijedan više. Aha, evo ga, našao sam ono. Puzzle. Ok, da vidimo gdje se sakrila bila. Oh my god, vidi gdje je bila! Kako nisam vidio? Sakrivene ove zvijezdice, legendice, teško je naći. Vidimo se, hvala bazooka, puž! Evo je, vidi jednu zvijezdu odmah. Vidimo ovdje još jedno. U, evo još jedna, odmah smo našli ove zvijezdu. Što je ovo? Ok, moramo... Aha, moramo promijeniti. Čekaj, moram paziti. Kad, kačno.
sad. Ne. Sad ovo, prebaz gore. Što je ovo? Aha. I? Ajde, idemo. Je li to to? Je. Yes, prešli smo. Ne, sad, nisam našao puzzle. Woohoo! Wow, kakav je ovo, je ovo boss? A, on stavlja zamke, pristi ga. Udario sam ga i onda on promijeni se. Pau! Neću mu, ne volim Pau. I'm out! Evo jedne zvijezde. Evo još jedne zvijezde. Yes, Pau! Gdje je promijenit se ovdje? Ovdje je zamka neka, ali jedin si moram pasiti da ne upadim. Ne, stani, ali nisam našao zadnju zvijezdu. No! Oh my god, push, cera nije našao zadnju. Okej. Oh my god, Hamdo! Moram odnijet pare ove, evo ti, čekaj, čekaj. Da, evo ti pare, hajde, uzmi pare, ne dam, čekaj. Okej, šta sada radim? Aha, udari u glavu. Muš, viš čamo. Okej, to smo otvorili. Idemo brzo, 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 kudu u glavu. Viš, okej, ovdje imamo iza. Prisni ovo. Brzo, brzo idem dok je palo unesijen. Okej, našao se još jedno. Hajde, Hamdo, guraj, uzmi pare. Oh my god, stani. Vidi, Hamdo, potroši mi pare, Hamdo, stani, bolan! Vidi, Hamdo, koliko je bezobrazan, pa stani, Hamdo! Evo, djece, zadnji. Vidimo se, Hamdo, nek ti se kupio Porschea. Vidi ga, vidimo se. Jesna jence, prešmo. Sve teže, teže, eno, žabe. Čekaj, čekaj, šta je ovo? Okej, vidiš i onda... Oh my god, neke bube su dole, šta je ono? A možemo li bacit, šta je, aha, evo ga. Možemo li puža bacit na njega? Ne možemo. Našao sam puzlu, našao sam... Evo zvijezde još jedne, fali mi još jedna zvijezda neke. Moram brzo ovo odreagovat, legendice, zato što... On, kad odi, sad, idemo, ne. Ne, idi nazad. I sad moraš brzo, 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 brzo. Aaaa, bježi, jete! Aaaa! Biži, biži, biži! Okej, mora sam pužu da me ne pojede. Sad ćeš mi sad ja. Ali nisam našao zadnju zvijezdu, nema veze. Ima koliko nam pali još da... Okej, aaaa! Evo gnjezdo otvaramo, lagano. Idemo još jednu misiju, legends, idemo još jednu misiju, palite like! I za kraj da pređemo ovo, još moramo gore. Karakunđule ove putišće. I ovdje karakunđule putišće. Tu, prašli smo tu. Ali još uvijek. Evo ga ovdje. I ovdje ćemo biti. Šta sad? A, evo ga, još uslišim. Aha, moram ovo, brzo, brzo, brzo. Okej, idem ja van. I'm out odavde. Legendice, to je to, ja ću ovdje završiti epizodu. Ako vi želite da ja još igram, postane, da igramo još puži cera. Tako je, palite like, zapratite na Instagram, Cerix2x i Cerix na TikToku ili tamo izbacite video, palite subscribe da postavite legendica. A mi se vidimo u sljedećem epizodu. I'm out!